Modni trendovi zastarijevaju i ponovo se vraćaju. To ne vrijedi samo za modu. Jednake promjene se događaju i u svijetu zavjesa i dekora. Trendovi diktiraju čiste i jednostavne linije izvedene u prirodnim materijalima i retro luku, pa su motivi cvijeća i apstraktnih biljnih ornamenata vrlo popularni. Odabir će biti još kvalitetniji ukoliko njihovu boju ili uzorak povežete sa drugim elementima interijera. Zavjese sa velikim uzorcima su preporučljive za otvore manjih dimenzija. Jednostavne zavjese bez previše uzoraka, ovješene na metalne ili drvene karniše, odlično će se uklopiti u svaki prostor. Nastojte da odabrana boja zavjese izgleda atraktivno u prostoru pri dnevnoj i umjetnoj rasvjeti. Danas vam preporučujemo uredske stolice Mrema i Classic Net. Stolice koje će se svojim modernim dizajnom uklopiti u svaki ured posjeduju sinhromehanizam. Metalna zvijezda sa plastičnim točkićima koju ove stolice posjeduju dopušta vam lako pomjeranje po uredu koje ne iziskuje ustajanje. Visoko kvalitetna spužva koja je upotrebljena u izradi te gasni amortizer ovih stolica garant su udobnosti. Uredske stolice Mrema potražite u salonima Top Meblo za samo 399 konvertibilnih maraka, dok stolice Classic Net u istom salonu možete kupiti po cijeni od 709 konvertibilnih maraka. U salonima Top Meblo vikendom režemo cijene. Stolica Lisa 79 konvertibilnih maraka, fotelja Vincenzo 101 konvertibilnu marku i stolica Domino 57 konvertibilnih maraka.